Potkraj mjeseca veljače, velikosrpski teroristi počeli su sve žešće ugrožavati stanovništvo grada Pakraca, posebice Hrvate. Građani su uz prijetnju oružjem maltretirani na barikadama postavljenima na prilazima ili su presretani u samome gradu. Velikosrpska pobuna dosegnula je vrhunac 1. ožujka 1991. razoružavanjem policajaca hrvatske nacionalnosti u policijskoj postaji i podizanjem te naoružavanjem pričuvnog srpskog policijskog sastava. Da je cijela akcija puno isplanirana i da su u njoj sudjelovali oficiri kontraobavištajne službe i Jugoslavenske narodne armije, potvrđuje činjenica da su ti događaji isprovocirani u vrijeme najavljenih vježbi jugovojske na tom području. Usto, u Srbiji su već unaprijed bili pripremljeni i organizirani mitinzi potpore navodno ugroženom srpskom narodu u Pakracu. Hrvatska vlast, odlučna da obrani demokratski poredak u Republici, poslala je postrojbe Ministarstva unutarnjih poslova kako bi osigurale red i mir, te zaštitila građane. Jake snage posebnih postrojbi MUP-a ušle su sljedećeg dana u Pakrac i nakon kratke intervencije slomile oružanu pobunu Srba. U brzoj akciji, još tijekom noći, uklonjene su barikade u okolnim mjestima. Uspostavljen je nadzor nad gradom, a ratoborni Srbi povukli su se u šumu iznad grada, odakle su još povremeno pucali na Pakrac. Tijekom akcije ranjena su 3 hrvatska policajca, a pripadnici MUP-a uhitili su 32 osobe. U Pakracu su se nalazile i jedinice JNA, ali nisu sudjelovale u sukobu. Popodne tog dana u Pakrac su došli visoki hrvatski dužnosnici, potpredsjednik Jugoslavenskog predsjedništva Stjepan Mesić i predsjednik Vijeća općina Sabora Republike Hrvatske Slavko Degoricija, kako bi pridonijeli smirivanju situacije. Sljedećega dana, kada je pobuna ugušena, Pakrac je bio pust grad. Jake snage posebnih postrojbi MUP-a i dalje su ostale na ulicama, posebice oko zgrade Skupštine općine i policijske postaje. Uz njih na pakračkim ulicama i svim gradskim prilazima bile su i oklopne jedinice JNA. Unatoč slamanju terorista, Pakrac je ostao jedno od žarišta velikosrpske pobune, koja je i dalje tinjala i još se u nekoliko navrata razbuktala. Poslije je, uz otvorenu pomoć JNA, Pakrac postao jednim od najkrvavijih bojišta tijekom Domovinskog rata.